Ja sam Anđaja Jakovljević i želim vam blagoslovljeno i smireno vrijeme bivanja u Božjoj riječi. Nastavljamo tamo gdje smo stali, što će reći da razmatramo riječ Božju pitajući što nama, ljudima ovoga vremena i prostora, Biblija ima reče. S nama je danas Pater Niko Bilić, Isusovac, profesor biblijskih predmeta na Jordanovcu. Pater, dobrodošli. Hvala lijepa, veselim se da smijem evo, nastaviti, a najveća mi je radost što smijem sve vas pozvati da još jednom, evo baš na početke svetoga pisma se vratimo, da vidimo što je taj dar Boži svima nama povjeren, kako ga možemo ponovno otkriti, produbiti ono što poznajemo, prepoznati nadahnuće za današnji život. Istina o praocu Abrahamu, tema je o kojoj danas razgovaramo, zašto pater Abraham? ispod velikog zahtjevnog naslova istina o pravcu Abrahamu, koji uzimamo vrlo ozbiljno, želim se dati zapravo s velikom poniznošću na ono što uvijek radimo, a to je koliko je moguće precizno, smireno čitanje Svetoga pisma. Abraham nas vraća na početke i onoga što zovemo Stari zavjet, abraham nam je posebno važan i zovemo ga praocem ne samo evo zato što je nekako biološki na početku božjega naroda nego on je praotac vjere izravno i židovstva i kršćanstva a onda se evo i islam barem na način odjeka i ne baš preciznoga preuzimanja biblijskih tekstova poziva na abrahama ali nama je važno što je stvarno u svetom pismu kad listamo od početka onda upravo taj fenomen vjere ili vjerovanja u Boga, je prvi puta opisan upravo kod Abrahama. Abraham nam je važan zato što ulazi ne samo cjelinom svog života u stari zavjet, nego što ga onda i u novom zavjetu susrećemo, kad je riječ o Bogu živih, koji je Bog Abrahamov, Izakov i Jakovljev, kad je riječ o tome da je, evo, gospodin Isus, još nema ni 50 godina, a vidio je Abrahama, dakle živoga Abrahama, a najvažnije i najljepše nam je kada gospodin govori o životu vječnomu, najviše u čuvenoj prispodobi o siromašnom Lazaru, koji je u krilu Abrahamovu. Dakle, krilo Abrahamovu to je praktički nebo, odnosno meni se čini da naša katehetska, umjetnička, možemo reći i djetinja slika o Bogu, Bogu ocu zapravo ima nekako puno veze sa figurom, sa likom Abrahama. Pa nam je evo iz puno razloga onda Abraham privlačen. Gdje ćemo u Bibliji naći izvještaj o Abrahamu? Abrahama susrećemo u prvoj biblijskoj knjizi, knjiga Postanka, riječ je o evo, 14 i nešto malo više poglavlja teksta, baš zato što o Abrahamu zapravo svi sve znaju, onda se osjećam jako ponizno i osjetljivo je o tome govoriti, ali s druge strane, baš zato što je to jedan tekst koji je toliko proučavan među stručnjacima, onda sam još više ponizan u onome što želim reći. Krećemo obično od 12. poglavlja u knjizi Postanka. To nije jedan od likova kojeg pratimo od rođenja u njegovom odrastanju, no ga pratimo tako reći od odrasle dobi, ali ga onda pratimo do smrti. U tom smislu je to cjelovito. Dakle, od 12. pola knjige postanka pa do 25. poglavlja, odnosno ako ćemo precizno reći, mi ga već u 11. poglavlju knjige postanka susrećemo. Odakle Abraham i gdje se prvi put s njim susrećem? Upravo rekoh, mi ćemo u 11. poglavlju knjige postanka susresti se s njegovom obitelji, što je tipično za sveto pismo, on je ugrađen u obiteljsku očinsku povijest, njegov otac Terah, zapravo se i spominje njegovo rođenje, odmah nakon toga se spominje i, nažalost, smrt njegovog brata, onda uspostavljanje obitelji i on, tri su brata, i on i njegov brat su se oženili, čak on evo preuzima brigu za svoga nečaka Lota, kako je poznato. Sve se to, dakle taj prvi dio u 11. prvoj knjige postanka nas još vodi u njegovu pradomovinu, a to je grad Ur koji je poznat i u svjetskoj povijesti, dakle nije samo biblijski podatak. I on je predstavljen kao Ur koji pripada kaldejcima, odnosno babiloncima, a taj nam je opis je jako važan kad poslije razmišljamo o tome kako i zašto je on uopće pozvan da od tamo ode. Zanimljivo je također da se od početka, od osnutka obitelji govori o tome da nažalost oni nemaju djece. Taj velik hendikep, velik nedostatak će da kako biti u središtu Božjega poziva. Kako je kad i zašto Abraham došao u obećanu zemlju? Rekoh, nama je ova oznaka da je to ur među kaldejcima ili koji pripada kaldejcima jako važan, jer se odmah podsjeća na to da je to kraj u kojemu su se, evo, na početku tog istog 11. poglavlja, ljudi dali na izgradnju babilonske kule. Pa onda ono ključno pitanje, zašto Bog Abrahama poziva da se odvoji od svojih korijena, da krene nekamo u nešto novo, zapravo dobiva svoj odgovor, jer cijela Biblija je građena na tome da se vraćamo na početke, da poštujemo pretke, da poštujemo svoje korijene, da budemo vjerni. A kod Abrahama, i to je najpoznatije, susrećemo se s time, ostavi sve i pođi onamo kamo te ja zovem. Jedan razlog ili osnovni razlog će biti baš babilonska kula, dakle odvajanje od tog principa uzdizanja oholosti i međusobnog nerazumijevanja. To se traži od Abrahama. U svetopisamskom opisu povijesti to je vrlo važan trenutak, jer Abraham je prvi čovjek kojemu je se Bog osobno, pojedinačno obratio nakon što je razgovarao s Noom. Dakle, Noa, veliki potop i novi početak, nakon toga nemamo takvog fenomena nego tek kod Abrahama, a i u Abrahamu u osobnom životu to je vrlo važno razdoblje, jer je to nakon smrti njegova oca kad god nama u životu roditelji umru, to je posebna i velika stvar, možemo bit već hvala Bogu i tako redovito je odrasli, ali to je nešto veliko evo i ovdje smijemo tako reći, odnosno tako je zabilježeno, to je onaj trenutak kada je njegov tata preminuo i dvije su nam stvari važne. Prvo, kad gledamo kako je on došao u obećanu zemlju, pa onda se divimo i to nam je opet jedna uputa, možda i malo i otriježnjenje, ako mi evo želimo krenuti u nešto novo, imamo dojam da smo mi oni koji donose pravi put. Abraham je zapravo već na putu u obećanu zemlju, Kamo je njegov tata poveo obitelj, još i prije Božjega zvanja, dakle zaključeno Bog pripravlja svoje, svoj put, nije s Abrahamom nešto da, apsolutno novo, nego upravo onamo kamo je već njegov otac krenuo sa svojom obitelji, tu sada Bog poziva Abrahama i kad traži od njega odvajanje, onda je to odvajanje koliko god bilo radikalno, zapravo već djelomično ostvareno, brat mu je mrtav, tata je mrtav, već je krenuo iz svoga doma, dakle dobar dio toga je ostvaren. I druga sitnica nam je važna kad slijedimo Boga i Božje upute, onda se događaju čudesa. Taj ključni polazak na Božji poziv koji mi uzimamo kao temelj duhovnosti i duhovnog zvanja zapravo je vrlo simpatičan. Praktički dva redka ili jedan redak nakon što ga je Bog pozvao, već čitamo izvještaj i došao je u kanan. Dakle, kad slušamo Boži poziv, onda se to vrlo brzo ostvaruje ono što Bog s nama želi postići. Je li Abraham bio u Egiptu? Abraham nam je kao lik važan zbog toga što zapravo sažimlje i u slici predstavlja sudbinu Božjega naroda. Teolozi će reći zapravo se u Abrahamu koji dolazi evo sa sjevera prema obećanoj zemlji i nema svoje zemlje, da je to već upozorenje na ono što će se dogoditi pri povratku iz Babilona, kada se ljudi vraćaju. Dakle, jedan bitni dio povijesti je već nekako zahvaćen u Abrahamu. E, a sam Abraham, kao lik u Bibliji opisan, koji nas obično se kaže vraća tamo do 1800 ili možda do 2000 godina prije Krista, i sam već proživljava onu sudbinu koju jako dobro poznajemo iz života cijeloga naroda zavladala je glad u tom kraju u kojemu je on živio i on zbog gladi odlazi u Egipa. Dakle, bio je u Egiptu. I na njegovom putu se nekoliko puta događa da mu se Bog objavljuje i od početka Bog govori o svojim velikim planovima. Obično se to u tri smjera gleda. Dakle, ponajprije Abraham će biti blagoslov. To nam je velika i važna stvar ako ćemo se možda još uraditi. Dakle, preko Abrahama Bog blagoslivlja praktički cijelo čovečanstvo. Drugo je, obećavamo potomstvo, obećavamo veliku zemlju. U tom njegovom putu kojega ga vodi i u Egipat, već je prisutna ta Božja nakana. Zašto je Abrahamov susret sa svećenikom Melkisedekom toliko važan i istaknut? Cijelo jedno poglavlje, to je sada 14. poglavlje, nam je u Abrahamu u životu važno, jer nam pokazuje kako Biblija ne govori o bajkovitom idealnom svijetu, nego Abrahama smješta u razdoblju u kojemu se četiri kraljevske vojske sukobljavaju sa pet kraljevskih vojske, dakle četiri kralja protiv pet kraljeva. Abraham nije izravno uključen, ali zbog toga što je Lot upao u nevolju, onda se Abraham kao zaštitnik Lotov uključuje u taj veliki rat koji će onda završiti tako da nakon što je na čudesan način Abraham došao do pobjede, on se susreće sa prvim biblijskim svećenikom, prasvećenikom koji ga blagoslivlja i samim time je to u biblijskoj antropologiji ključan korak naprijed na početku svetog pisma jasno je Bog blagosljivlja, A onda čovjek koji je stvoren na Božju sliku, već kod Abrahama dobiva tu najavu, ti ćeš biti blagoslov, a kod Melkisedeka se to ostvaruje posve konkretno, Melkisedek izriče blagoslov. Dakle, čovjek čini božansko dijelo blagoslivlja. Melkisedek nam je važan jer upravo u susretu s Abrahamom on iznosi kruh i vino. Možemo ih shvatiti ponajviše kao svećenički prinos Bogu, a to je nama za Novi Zavjet izvrsna pozadina, već tamo u početcima, već kod Abrahama. A možda nekako najvažnije, teološki najdublje, Melkizedek je predstavljen kao svećenik Boga Svevišnjega, sam on u blagoslovu, zaziva Boga Svevišnjega, koji je tvorac neba i zemlje. Nakon toga izrečenog blagoslova u susretu sa svećenikom, Abraham po prvi puta povezuje sveto vlastito ime Jahve, Boga kojega je pozvao, sa onim što Bog jest. Dakle, shvaća da je to Bog svevišnji, to jest onaj koji je iznad svih, onaj koji je vrhunski autoritet, i prepoznaje, dakle dolazi do te nove bitne teološke spoznaje, nije to samo moj osobni bog, nije to samo nekako moje iskustvo i moja duhovnost, nego to je pravi stvoritelj. Evo, dakle, dolazi do bitne teološke spoznaje i možda ono praktično najvažnije, Melkisedek je kralj, on je svećenik, on je deseti kralj, nije uključen u rat, i nakon susreta sa svećenikom, Abraham se odriče ratnoga plijena, premda je pobjednik. On sa svega 318 momaka, božim čudom, što je u blagoslovu potvrđeno, je pobjednik u ratu, ali ne uzima ono što po ratnom pravomu pripada i tako zapravo donosi nešto novo u svjetsku povijest. A kako Abraham postaje vjernik? S 15. poglavljem u knjizi Postanka dolazimo do one ključne rečenice koju će u Novom Zavetu osobito sveti Pavao istaknuti i to ponovljeno i u poslanici Galačanima i onda u velikoj razradi u poslanici Rimljanima, da je Abraham povjerovao. Malo prije reko smo, on se susreo sa svećenikom i nama je zapravo lijepo vidjeti kako Abraham koji je već, mislim, tri puta podizao oltare, podizao žrtvenike Bogu. Abraham koji je već, mislim, dva puta zazvao ime Božije, to jest molio se, to je biblijski izraz za molitvu, sada, nakon susreta sa svećenikom, mi se zapravo po prvi put susrećemo, po prvi puta čujemo koji je sadržaj Abrahamove molite. Dakle, u tom smislu to je njegova prva molitva, zabilježena u tekstu, nakon susreta sa svećenikom, koja je usuprot našoj zdravoj duhovnosti nije prošnja, nije klanjanje, nije hvala, nego je pritužba, prigovor Bogu, zašto ti sad nisi ispunio ono što si obećao? Šta mi tu velike stvari obećavaš kad nemam potomstva? Dakle Abraham se u dva navrata, u dva dijela svoje molitve se buni, pritužbu izgovara a Bog sa svoje strane očito dopušta svome odabraniku, svome prijatelju i takav način govora ne koriga, ne grdi ga, ali ga isto tako ne ostavlja u nekoj lažnoj toleranciji da misli što hoće, nego izravno kaže ne, nisi u pravu i Bog se vraća na svoje obećanje, tvoj će te potomak naslijediti, njemu će pripast tvoje nasljedstvo i to je onaj ključan trenutak koji nam je evo poznat iz tako reći opće biblijske kulture bog ga izvodi van to izvođenje nam je važno jer je to isti glagol koji opisuje i kako bog je izveo narod iz egipta vjerojatno smijemo misliti da ga je izveo iz šatora i abraham gleda prema nebu odnosno boga poziva da pogleda u nebo tu se susrećemo po prvi put sa važnim biblijskim pogledom, izrazom koji opisuje usmjereni pogled, kakav je primjerice je pogled prema Bogu ili pogled na mjedenu zmiju uzdignutu, koji će taj pogled onda biti poznati u Novom Zavjetu. Gledat će ono kako ga su probali. Dakle, riječ je o mističnom pogledu, o pogledu koji je usmjeren prema Bogu i tu je Božje ponovljeno obećanje. Prije mu je rekao, već imat ćeš potomstak ko pijeska na obali mora, sada mu kaže, ako možeš prebrojati zvijezde, prebroj, tako će biti tvoje potomstvo. E, i nakon toga, što, dakle, to više nije bio razgovor, nego to je dio kada je Abraham pozvan izići, to je kontemplativni pogled, smirenje, nakon toga on se pouzdaje, vjeruje. Tu je ta čuvena rečenica koja zapravo kaže da je Abrahamova pravednost u tome da on ima povjerenja u Boga. Povjerovao je, Bog mu je to uračunao u pravednost. Zapravo sve ovo što stavljam pod naziv Istina o Abrahamu, meni osobno je nekako najinteresantniji, najviše bih to htio ponajprije za sebe uočiti, a to je kako Abraham dolazi do te unutarnje sigurnosti, do tog osjećaja pouzdanja, do onoga što nam je tako nužno za život. Mislim da se to smije s pravom prepoznati upravo u toj riječi povjerovao je, dakle svoju sigurnost gradi na Bogu, i taj će nam onda događaj biti važan i to je zapravo osnovica za sklapanje saveza. A koliko puta Bog s Abrahamom sklapa savez? Obično se u biblijskoj teologiji najviše ističe upravo savez s Abrahamom, čak se nekako stavlja i po značenju i ispred saveza s Noom, možda, možda je povijesno, izvještaj o Abrahamu, možda je i nešto prije napisan starije je. Abraham je prvi koji je u okviru onoga rata, sveopćega rata, zapravo definiran kao Hebrej. Prvi put se susrećemo sa tom oznakom, dakle, svijest o mojoj pripadnosti, o tome tko sam, identitet, identitet naroda, prema Bibliji ne nastaje u nekakvom izoliranom eksperimentalnom svijetu gdje je sve sređeno, nego praktički usred rata. I mi zapravo već tada, i to nam je za evo, shvaćanje teološko važno, već tada znamo da je Abraham u jednom savezu. On ima saveznike, ljudske saveznike. Dakle, to je njegov savez to je savez koji je nažalost ratnički savez. E, na toj pozadini onda shvaćamo da izvještaj koji slijedi nakon prve Abrahamove zapisane molitve i nakon što je on povjerovao, da mu Bog zapravo ponavlja svoje obećanje i to onda potvrđuje sklapajući savez, nama je važna Abrahamova vjera zbog toga što je vjera temelj Bog naime de facto sklapa savez govoreći riječima koje upućuje Abrahamu. Prema tome, da bi taj savez vrijedio, važna je Abrahamova vjera. A uz to je onda ono što smo nekako uvijek stavljali u središte, vanjski obred, što čini se da možda ipak nije središnji dio sklapanja saveza, nego je više vanjski znak to je žrtva koju Abraham prinosi, točno nabrojeno koje žrtvene životinje, koje onda na čudesan način u plamenu, kako se to i kasnije događa, Bog prihvaća i onda ustoje izvještaj o sklapanju saveza. E, sad kad pitamo koliko puta zapravo Abraham sklapa savez s Bogom, to nam je pitanje najvažnije zbog toga što ćemo mi dva poglavlja nakon toga ponovno čitati o sklapanju saveza. E sad, u povijesti istraživanja kako je tekst nastao, obično se kaže, aha, to su sada dva teksta iz dva različita vremena, pa su onda nekako ostavljeni paralelno. Međutim, i ovako kad čitamo u obliku kakvom su sada, a možemo misliti da autor svetoga teksta ima dovoljno pameti da je upravo tako to postavio, mi imamo jedan pedagoški postupak gdje Bog zapravo potvrđuje i ponavlja. Što će biti često i kasnije, što poznajemo iz života, da važne stvari ponavljamo, jer to nama i našoj naravi govara, i na neki način je napravljen korak naprijed. U prvom sklapanju Saveza Bog govori u središtu stoji zemlja, Daću ću ti zemlju praktički od Mila do Eufrata, što je već pomalo tajanstveno i upozorava ne na to da bi Bog evo sad tražio nekakav osvajački princip, pa da treba sad to sve osvojiti, nego i to da su pripadnici Božeg naroda živjeli na Nilu u Egiptu, i to pripada Božjem planu. I to da su bili u Eufratu, bili su u progonstvu u Babilonu, i to je dio Božjega plana. Dakle, i ono razdoblje koje je rubovanje, koje nije sloboda, i to je dio Božjega plana. E, a drugi izvještaj zapravo u središte stavlja ono što nekako poznajemo i iz Isusova života, to jest znak na vlastitom tijelu, obrezanje dakle ne više ono prinošenje žrtvenih životinja nego evo obrezanje kao dio sklapanja savezja kao vanjski znak saveza i pritome nam je važno što u tom drugom izvještaju ili u ponovljenom potvrdi sklapanja saveza bog redefinira abrahama i zapravo tek od tada se on zove abraham to tada je abram tu i sam Bog sebe iznova objavljuje, definira svoje ime i, važno, kod obrezanja pokazuje se kako pripadnost Savezu, pripadnost Božjemu narodu ne možemo isključivo krvno ili klasično etnički definirati, jer su tu uključeni ne samo pripadnici krvne obitelji Abrahamove, nego i oni koji su stranci, a u njegovoj su kući. O čemu se ističe Abraham u susret s trojicom stranaca? Mi ćemo zapravo krenuti dalje, doći do osamnaestoga poglavlja i prepoznati u onom izvještaju koji je ušao i umjetnost trojica likova, stranci, anđeli. Ali važno nam je što Abraham odmah prepoznaje i svu trojcu oslovljava sa moj gospodine. Dakle, s jedne strane pomalo nelogično, a s druge strane Abraham sa svoje strane odmah uočava, aha, ovo je božanska objava, kao što i tekst u naslovu kaže. Nije prvi put, piše više puta, gospodin mu se je objavio, precizno dao mu se je vidjeti. Dakle, Abraham je čovjek koji ima sposobnost prepoznati, eto ono što će biti kod Mojsija definicija, ja sam koji jesam, dakle, Bog može doći kako on želi. Posebnost je u tome što se Abraham za svoje strane potpuno angažira, što govori o sitnicama koje će im dati, a zapravo je cijelu gozbu pripravio a oni sa svoje strane su ključni preokret. Sve dotada je nekako pitanje, sumnja, pa i prethodna potvrda ovo drugo sklapanje saveza, to sam zaboravio reći, naglašava to baš ti ćeš imati sina, rodit će ti se sin, dakle više nije zemlja toliko u središtu, pa onda su ta dva izvještaja komplementarna. E, a sada se to konačno definira. Ta trojica donose vijest, o tome da će evo iduće godine imat ćeš sina u rukama i to je onda za Abrahama velika stvar i obično se ističe eto kao sarina nevjerica. Sara koja se evo smije. E, ali treba reći, pa u prethodnom poglavlju, kad je Bog to najavio, da će imati sinu, da se Abraham prvi smijao, tako da ne možemo reći, aha, Sara je tu lošija vjernica, ali mi znamo da je smijanje ovdje ne mora biti negativno, jer samo ime Izak zapravo označava smješak, koji ćemo i pozitivno protumačiti. Je li Abraham prorok? kad čitamo bibliju onda su nam nekako u starom zavjetu najprepoznatljiviji likovi proroci pučki reći ćemo aha to su ljudi koji proriču dakle vide što će biti u budućnosti teologija vrlo precizno kaže to je onaj koji sluša božju riječ i prenosi ono što bog govori božjemu narodu e sad kod abrahama još nema naroda pa onda se možemo pitati je li on prorok međutim sve ovo sam napravio kao uvod koji ima svoj smisao ali glavni razlog zašto za Abraham kažemo da on jest prorok, jest 20. pogled u knjizi Postanka, gdje sam gospodin kaže, Abraham je prorok. To nam je dosta, <laughs> dakle, samo ta riječ nam je dosta. A onda malo gledamo okolnosti, to je Božja riječ objavljena stranom u kralju. Dakle, proročki autoritet u Božjim očima nije usmjeren samo na jedan Božji narod prva njegova zadaća nije proricati nego gospodin kaže on je prorok molit će se za tebe dakle vrlo lijepo prva zadaća proročka prema svetom pismu kod abrahama jest zagovorna molit on treba biti molitelj i to ne u sitnicama nego u bitnim stvarima riječ je o životu nasuprot smrti a da je abraham prorok neka nam potvrdi još činjenica da je on puno puta primio Božju objavu, da mu Bog izravno govori, i da se susrećemo, na primjer, baš u ovom poglavlju 15. gdje se govori o sklapanju saveza, pravu proročku formulu ili formulu o dolasku Božje riječi. I dođe riječ gospanja Abrahamu, čitamo tamo dva puta, to nam je jedan od razloga također da kažemo u najstrožem smislu, Abraham je prorok i onda to što će biti obilježje Abrahama u razgovoru s Bogom početka, Bog njemu u pravom smislu navješta što će doći. Navješta mu čak u mističnom snu prije sklapanja saveza i daleku budućnost. Razdoblje ropstva u Egiptu, ali i izlazak iz Egipta. Dakle, i po tim vidikom nazvan je prorokom, koji je prije svega zagovornik, što će se posebno pokazati u slučaju Sodome i Gomore, gdje on jednostavno pregovara s Bogom, on je zagovornik, ne moli za sebe, moli za druge, to je njegovo obilježje, objavljujemo se Bog, ali i u doslovnom smislu on od Boga čuje stvari koje će se tek dogoditi. Kako značenje ima rođenje sina Izaka? Sad smo tamo negdje u 21. poglavlju, ključnom poglavlju, koje je prije svega i u opisu tako da je gospodin učinio onako kako je i obećao. Dakle, Sari je učinio onako kako je obećao. To je najvažnije. Dakle, Božje obećanje je ispunjeno. Druga je sitnica što su se mnogi obradovali. Mi to poznajemo možda iz Novog zavjeta oko rođenja Ivana Krstitelja, Slična je situacija, Elizabeta je u godinama i usprkos naravnim zakonima dolazi dijete na svijet koje je Boži dar, tako je to i sa Izakom, njegovo samo ime koje označava evo osmijeh, smijeh, ali zapravo ima oba značenja, dakle i pozitivnog osmijeha, ali onda i smijanja i smijavanja. Ovdje je to prije svega trenutak osmjeha i kod majke, i kod oca, i kod svih onih koji su uključeni. A Izak zapravo će onda biti, u skladu sa Božjim odlukom, onaj pravi, onaj jedini nasljednik, premda Abraham prije toga već ima jednog poluzakonitoga sina, i nakon toga, nakon smrti Sarine, imat će on još novu obitelj, ali Izak ostaje jedini nositelj, Božjega obećanja, saveza i tako onda i poznajemo onu formulu koju spomenuh, Bog Abrahamov, Bog Izakov, Bog Jakovlje. Je li prema biblijskom izvještaju Abraham žrtvovao svoga sina Izaka ili nije? Je li to sporno i zašto? Možda je to zapravo glavni odgovor na pitanje koje je značenje rođenja Izakova. Jer nekako o Abrahamu u općoj kulturi je poziv, i onda žrtvovanje Izaka. Ajmo reći samo nekoliko setnica. Prvo, sve je predstavljeno kao kušnja. To je prva kušnja u Svetom pismu. Dakle, Abraham je prvi čovjek, on ne zna što se zapravo zbiva. On se prvi put susreće s tim fenomenom. On to sve shvaća ozbiljno. Ne zna da je to zapravo pod navodnicima samo Boži test. To je prvo. Drugo, prema Svetom tekstu, gospodin sam preko anđela dva puta kaže, nisi mi uskratio svoga sina. I onda još to potvrđuje sa, poslušao si moj glas. Dakle, u tom smislu je žrtva prinesena, onako kako mi nju ishvaćamo. Nije Bog nikad ni tražio, ubi za kolji. To je bilo Abrahamovo shvaćanje. Božija ideja od početka je prinesi mi za žrtvu. Abraham se prvi put susreće s tim fenomenom, s tim pojmom prinijeti žrtvu paljenicu. Prije je to bilo kod Noe, u Abrahamu životu do tada to ne postoji. Dakle, smijemo reći, pa on tek sad uči što je to, što to zapravo znači, a onda dolazi i filologija i teologija koja kaže, to je riječ koja označava podizanje, uzdizanje. Dakle, Bog niti jednom riječu ne spominje niti nož, niti klanje, a sve to skupa dobiva nevjerojatno značenje kad shvatimo da je u Svetom pismu upravo to mjesto gdje će poslije biti podignut hram. Prema tome, Abrahamova kušnja je prije svega upozorenje na ključnu važnost koju roditelji imaju u pravom shvaćanju Božjega autoriteta kad se radi o njihovoj djeci i drugo, kako bogoslužje Bog želi koji ne želi ubijanje, razaranje, mučenje, uništavanje života, nego upravo suprotno. Evo, a sama stvar je na rigorozan način prikazana, kad Abraham shvaća da on mora sada ubiti svoje dijete, mi znamo da će u jednom od egipatskih zala biti smrt prvorođenaca, mi znamo da će biti u svetom pismu poznati kult pri kojemu se evo na neki ludi način kao žrtvu nekakvom božanstvu vlastitu djecu prinosi, a koliko je to aktualno, jest kod nas, evo sada u 21. stoljeću, mi govorimo o istoj stvari kada želimo ubijanje nerođenih i namjerne pobačaje proglasiti nekim dobrom i nekom vrijednošću dakle nekom svom bogu žrtvujemo djecu koja imaju svoju autonomnost od početka to je i logična filozofska i znanstvena činjenica dakle pitanje žrtve je ovdje jako duboko dotaknuto i već nas jako jako podsjeća na ono što će stajati u središtu novoga zavjeta gdje gospodin isus doista stradava kao žrtva naše zloće, ali onda u uskrsnuću pokazuje što je zapravo Božje shvaćanje žrtve i žrtvenog prinosa. Koje su bitne obilježje Abrahamova braka i obitelji i zašto su ona aktualna? Abraham ima ženu Saru od početka. Od početka se kaže da nemaju djece, a Bog planira s njima velik narod. E sad razumijemo da onda i Abraham i Sara su u nevolji žele djecu i onda zapravo je Sara ta koja nudi svoju sluškinju, koja je međutim strankinja, ona je iz Egipta. Dakle, već tu je ta veza s Egiptom i oni će poslije biti i gosti i robovi u Egiptu. I ona mu kaže, uzmi ti Hagaru za ženu, ali samo radi potomstva. I de facto, iz veze Abrahamove sa Hagarom, rađa se dijete, čuveni Išmael, u tom smislu bi to bio prvorođenac. Međutim, već kad je Hagara zatrudnjela, iz njezinog ponašanja je Sara požalila što je to predložila, što možemo jako dobro razumijeti, a onda napokon ista Sara traži od Abrahama da otjera i sluškinju i sina. Dakle, koji tu fenomen imamo? Prvo imamo nekakav suvrsni bračni trokut. I mislim da je naš suvremen život jako opterećen time i samo pitanje braka i ženitbe danas, gdje je crkva uvijek nekako njeguje tu jednost i jedinstvenost, već se kod Abrahama vidi, jer ne funkcionira, dakle, taj postavljeni trokut ne funkcionira, već i sami opis koji kaže da je Sara dala Hagaru za ženu, pokazuje da tu nešto ne štima, jer otac daje kćer za ženu s budućem suprugu, dakle, to je biblijski već u samom opisu nešto nije kako treba. Dakle, ta situacija, drugo je surogat majčinstvo, koje je danas, bojim se, velik biznis i jako rašireno. Opet, sveto to pismo prvo pokazuje koliko je, da tako kažem, suvremeno. Možemo mi reći, a to je običaj, to je zakon onoga doba, međutim, u Bibliji je to praktički jedini slučaj, pa budimo jako oprezni da govorimo o običaju o zakonu, nego je to jedan pokušaj koji je nije uspio. E, što ćemo reći? Dakle, Ovdje je Sara na neki način zanijekala svoga muža. Eto, dala ga je druge ženi. Ali i to ima svoju prošlost, ima svoje uzroke, jer je Abraham iz svojih razloga, iz straha za svoj život, dva puta tražio da se Sara predstavi da, kao da nije njegova žena, nego da mu je sestra. Dakle, on je zanijekao njezin identitet. Čini mi se da su to stvari koje su za shvaćanje braka obitelji jako važne, da bračna veza zapravo traži i počiva na tome da ja poštujem, priznajem identitet druge osobe, onoga koji je moj i za koga sam se vezao, i da nam ovdje je upravo to istaknuto kakve su posljedice, odnosno da se ujedno i pokazuje da je moguće dobro rješenje. Dakle, na koncu je ipak Pravi muž i prava žena su Abraham i Sara, koji kroz katastrofalne krize prolaze, ali na koncu je ipak to uspješno i to je dio biblijske povijesti. Dakle, što hoću reći, zašto je to aktualno? Zato što nam već na tom primjeru Sveto pismo pokazuje koliko ima razumijevanja za sve moguće teškoće, boli, zablude, krive korake koji mogu nastati u obiteljskom životu, ali Bog je veći i to može biti riješeno. Kako se Abraham brine za ženidbu svog sina Izaka? Evo još jedan odgovor na pitanje što je Izak u njegovu životu. Abraham je taj koji zapravo svoga slugu šalje u praktički onaj kraj iz kojega je i on i sluga će doći do one obitelji koju mi jako dobro poznajemo iz Jakovljeva života. Dakle, Jakov je bio kod svoga ujaka Labana. Dakle, to je taj kraj iz kojega dolazi onda Rebeka i čini se da je vrlo specifično obilježen pomalo matrijarhatom. Dakle, mama je tamo glavna koja vodi riječ, ali sve pismo nam poprično negativno prikazuje taj postupak gdje su ti ljudi zainteresirani za novac i kad čuju da je u pitanju bogatstvo, onda odmah sklapaju poslove. Ali evo, nama je važno ovdje što se Abraham brine za ženitbu svoga sina, to želim istaknuti iz vrlo praktičnog razloga. Mi danas imamo obilje mladih ljudi, i muškaraca, i žena, i djevojaka mladića, koji zapravo čeznu i žele nekoga pronaći, žele sklopiti brak, ali se zbog tog pogrešnog naglašavanja slobode, sve treba izabrati, sve moraš sam, potpuno zanemaruje pozitivna uloga obitelji. Dakle, ne nametanje, ne nešto što je sad pogrešno i razaračko, nego Abraham jednostavno se brine za svoga sina i u tom ključnom trenutku njegova života. Zaključujemo ovaj razgovor pater s pitanjem zašto je Sarina smrt ključna ne samo u Abrahamu u životu nego i za biblijsku povijest. Sarina smrt nam je zaista važna jer za Abrahamov život pokazuje koliko je on nju volio i koliko je doista pokazao osjećaje kod njezine smrti, žalovao je za njom, to je njegova Sara, to je njegova pokojnica. A onda dolazi i za Abrahama, ali doiste za cijelu povijest ključan trenutak. Da bi omogućio vlastito grobno mjesto, grob za svoju pokojnu ženu, Abraham će ići u pregovore i po prvi puta će barem jedan dijelić buduće obećane zemlje doista pripasti Abrahamu. Dakle, to je prvi put uzimanje u posjed, ne više ja sam ovdje došljak, on izišto odbija, nude mu, pa evo možeš se na našem groblju, evo mi te primamo kao došljaka i to je naše, ali ti možeš... Ne, on to ne prihvaća, on želi kupiti, to je špilja Makpela gdje će onda i on biti pokopan i to nam je važno jer to je sada prvi puta se ostvaruje ono što će kasnije biti ispunjenje kada sav Boži narod uđe u obećanu zemlju i kada svako pleme dobije svoj dio. Abraham je sve do sada, sve do smrti Sarine, on je došljak, on je stranac, on je na proputovanju, a sada to postaje njegovo vlasništvo. Dakle, u osobnom smislu, pokazuje se njegova ljubav prema pokojnici, to je njegova Sara, a onda i osobno, ali i za povijest je to što sada imamo konačno jedan djelić, prvi dijelić zemlje koji je u posjedu budućeg Božeg naroda. Petar, hvala vam za potpuno novu sliku Abrahama koju smo dobili u ovom razgovoru. <laughs> jako mi je drago ako imate taj dojam, onda opravdavamo naš hrabri naslov istina o Abrahamu, koji je međutim doista samo ponizno i jednostavno čitanje onoga što u najobičnijem smislu piše u Svetom pismu. Pozorni ćemo čitati Bibliju. Hvala vam lijepa. Naš gost je bio Pater Niko Bilić. Hvala vam što ste bili s nama. Želim vam svaki blagoslov do našeg sljedećeg susreta. Srdačan pozdrav.